Naš državni prvak građanski održao je dvije utakmice s mađarskim prvakom Nađvaradom. Gledalaca je bilo prvog dana preko 16.000. Pobjedom 2:0 građanski je ispisao novu slavnu stranicu hrvatskog sporta. U drugoj utakmici hrvatskog i mađarskog prvaka prisustvovao je i poglavnik. Gledalaca je bilo više nego prvog dana. Novom pobjedom od 1:0 Gređanski je ponovno dokazao svoju nadmoć.